Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Hana Lukić i provešću vas kroz današnju emisiju Studentski grad. Emisiju za mlade i sve one koji se tako osjećaju. Pripremite se jer uskoro počinjemo. U ovotjednoj emisiji Studentski grad donosimo. Upoznajte najuspješnije studente FER-a. Što je kabinet za inkluzivno obrazovanje? Koliko je prepoznat rad s mladima u Hrvatskoj? Fakultet elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu svečano je proslavio svoj dan. Na svečanosti su dodijeljene brojne nagrade najuspješnijim studentima. Nama je dvoje dobitnika otkrilo kakav je bio put do nagrade, ali i njihov put kroz studij. Svečano je obilježen Dan fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. FER je nacionalna i regionalna, visokoškolska i istraživačka ustanova s izvrsnim nastavnicima i studentima, čvrsto povezana s gospodarstvom, izvrsno organizirana i međunarodno prepoznatljiva. Na svečanosti Dana fakulteta uručene su nagrade najuspješnijim studentima i djelatnicima fakulteta za izniman rad i zalaganje. Jedna od nagrada bila je nagrada Josipa Lončara, koja se već niz godina dodjeljuje najuspješnijim studentima za pojedini profil na studiju. Vrlo mi je drago da je prepoznato od strane fakulteta i akademske zajednice uspjeh, trud koji sam uložio kako bih uspješno svladao svog gradivo. Marino je nedavno završio diplomski studij računarstva, profil računarska znanost. Suvereno je svladao sve nedaće, uspone i padove tijekom školovanja, te je zasluženo zbog odličnog prosjeka i dobio ovu nagradu. Nagradom se također može pohvaliti i Dominik, koji je diplomirao, a njegov profil bila je obrada informacija, informacijsko-komunikacijske tehnologije. Pokazatelj mojeg truda, mojeg napora koji je uložen u mene, ali i ono da se savlada ovaj faks, jer ono cijelo vrijeme se borilo, idemo pokazati sebi za početak da ja nešto mogu postići i ovo tu mi je stvarno ono ugodno iznenađenje i stvarno sam ono sretan zbog te nagrade. Vizija FER-a je biti integrirani i konkurentni u europskom, visokoobrazovnom i istraživačkom prostoru te stvarati nove oblike prijenosa znanja u gospodarstvu i pokretati gospodarsku aktivnost Hrvatske. U tome su svakako i uspjeli jer njihovi su studenti vrlo uspješni. Najvažnije je producirati izvrsne ljude na tržište rada. Pojedini studenti znali su da će na ovaj studij već od malih nogu. Još od srednje škole nekako me posebno zanimala matematika, programiranje. Volio sam nešto ono napraviti, ajmo reći, sa svojim rukama, čiji se onda rezultat može isprobati i vidjeti. I to je na nekako utjecalo najviše da zapravo odaberem studij računarstva na FER-u, što evo na kraju je i uspješno završilo. Dobre su ocjene i zalaganje oba studenta dovela do nagrade, a sam put do njih i samog završetka fakulteta nije bio lak. Započelo je sa preživljavanjem na nižim godinama, dok čovjek vidi gdje je došao, kuda je došao, kako se snaći na ovako nekako velikoj, unutar te velike skupine ljudi, na tom velikom fakultetu, najboljem fakultetu u Hrvatskoj. I s vremenom ono čovjek shvati da zapravo može to, onako, dogodi se taj nekakav klik i onda sam počinje probijati neke svoje granice i shvati ono da mogu komparirati, parirati na najboljim studentima ovdje i ono dobiti tu nagradu na kraju krajeva. FER je osnovan 1956. godine i od tada je jedan od vodećih i najcjenjenijih fakulteta u Hrvatskoj. Njihovi su studenti ti koji po završetku fakulteta brzo nalaze posao u struci. Marino je diplomirao u petak, u ponedjeljak je počeo raditi, a Dominik je posao pronašao već na fakultetu. Da, zaposlio sam se već kao student prošle godine, znači na petoj godini, tako da već godinu dana sam bio radio kao student, odmah nakon toga mi je ono ponuđen ugovor koji sam potpisao, tako da sam već zaposlen i eto. To je to. Kada radiš nešto što voliš, ništa ti nije teško. Tom vizijom vode se dobitnici nagrada, a svim budućim studentima samouvjereno su poručili. Rekao bih da u nekakvim teškim trenucima ipak pokušaju dati sve od sebe, jer će se u konačnici na kraju sve to isplatiti. Sve možete, nemojte se bojati, ostanite ono vjerni sebi, nemojte izgubiti svoje ideje, uvjerenja i ono niste sami u cijeloj toj priči. Oko vas su isto tako kolege, nemojte izgubiti motivaciju nekakvu da se samo vama nešto događa. Svi ste u tome skupa i uz malo truda
i puno učenja sve možete postići. Kako su već diplomirali i krenuli raditi u struci, za obaviti im je ostala još ta završna svečanost na fakultetu, no i ona je sve bliže. Na svu sreću ove godine su nam omogućili svečanu promociju za završetak diplomskog studija, tako da eto, nadam se s obitelji proslaviti taj završetak tih 5 godina. Kako sam se ja mučio, tako su se i oni zapravo mučili. I eto, to je to zaokružena cijela ta cjelina od 5 godina. Svi uzvanici okupljeni na proslavi dana fakulteta poželjeli su fakultetu, djelatnicima, ali i svim sadašnjim i budućim studentima još puno godina uspješnog rada. Onim studentima koji su trenutno na fakultetu, poruka svih je da nikad ne treba odustati, jer kako se kaže, trnovit je put do zvijezda. A sada pogledajmo vijesti iz znanosti i obrazovanja. Nakon lavova u Zagrebačkom zoološkom vrtu, 2 nilska konja iz zoološkog vrta u Antwerpenu pozitivna su na COVID-19, potvrđuju znanstvenici, što je prvi prijavljeni slučaj infekcije novim koronavirusom ove životinjske vrste u svijetu. Nije jasno kako su se zarazile. Obe životinje su dobro, osim što im jako curi nos. Graditelji Stonehenge-a hranili su se slatkim poslasticama koje su sadržavale voće i orašaste plodove prema društvu English Heritage koje je vodilo iskapanja. Dokazi pronađeni iskapanjima u Durington Wallsu, naselju u kojem su gradili spomenik oko 2500 godina prije Krista, sugeriraju da su sakupljali i kuhali lješnjake, trninu, divlje jabuke i drugo voće. Slijedi kratki pregled otvorenih natječaja za studentske poslove, stipendije i informacije o kulturnim događanjima Studentskog centra u Zagrebu. Čak 5 visokih učilišta u Hrvatskoj ovih je dana dobilo vlastite kabinete za inkluzivno obrazovanje. Oko 1500 budućih odgajatelja i isto toliko budućih učitelja na praktičan će način naučiti kako pružiti jednako obrazovanje svoj djeci, a posebno onoj s teškoćama u razvoju. Posjetili smo novi inkluzivni kabinet na Učiteljskom fakultetu u Zagrebu. Novim pločama možemo micati krugove od početka do kraja, znači za razvoj fine motorike i za razvoj koncentracije. Ovdje također ovdje imamo i magnetične olovke koje isto možemo micati ove krugove kroz cijeli ovaj prostor. Ovo je uglavnom sve isto tako što možemo pokretati cijelim putem. Martina Galijan, studentica je završne godine diplomskog studija ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. Do sada je stekla puno teorijskih znanja, no onih najvažnijih, praktičnih, nikad nije bilo dovoljno. Stoga je novoopremljeni kabinet za inkluzivno obrazovanje na Učiteljskom fakultetu u Zagrebu iznimno veseli. Vrlo nam je bitna praksa, samo što bih ja rekla da nemamo dovoljno te prakse. Jer najviše se nauči kada smo mi u dodiru sa djecom. Ovo je sve teorija i naravno teorija je vrlo bitna. I to nam je jednostavno temelj za naš daljnji rad, ali praksa je ipak praksa. Svjesni su toga i profesori, stoga je svaki korak prema tome iznimno važan. Zahvaljujući privatnoj donaciji i UNICEF-u, oko 1500 budućih odgojitelja i isto toliko budućih učitelja na praktičan će način naučiti kako pružiti jednako obrazovanje svoj djeci, a posebno onoj s teškoćama u razvoju. To je obrazovanje primjereno i primjereno svoj djeci, neovisno o brojnim različitostima koje definiraju svako kod nas. A kada se radi o različitostima koje znatnije utječu na tempo i oblik i mogućnosti razvoja i sudjelovanja u odgojno-obrazovnom procesu, onda inkluzivno obrazovanje ima dodatnu vrijednost i značaj jer bez njega nema pravednog društva.
Inkluzivni kabineti poput ovog sadrže didaktičku i pedagošku opremu i pomagala, osnovnu opremu za senzornu integraciju, namještaj te softver za tehnologiju za potpomognutu komunikaciju. Znanja koje će oni steći ovdje in vivo u ovoj suvremenoj inkluzivnoj učionici su nadasve mnogostruko viša nego da taj oblike kompetencije stječu putem samo ili online ili putem udžbenika, priučnika, zapravo bez izvan ovakve učionice. Ovo je hvalevredan projekt inkluzivnog obrazovanja prava na sve i zasigurno će naši učitelji, naši nastavnici, to jest naši odgajatelji steći potrebite kompetencije koje će kasnije prenositi u svojim odgojnim skupinama, odnosno u školama. Alati su pokrivaju široko senzomotoričko područje, ima jako puno alata, odnosno asistivne tehnologije za poticanje govorno-glasovno-jezičnih sposobnosti, jer u biti gotovo svako treće dijete danas ima neki oblik govorno-glasovno-jezičnih teškoća s jedne strane, a s druge strane upravo je ta teškoća popratna pojava mnogih drugih razvojnih problema i odgojiteljima i učiteljima je najčešće teško uspostavljati komunikaciju sa osobama. Dakle, od tih tehnologija neće imati koristi samo djeca s teškoćama, nego i recimo djeca kojima hrvatski jezik nije obiteljski jezik koji uče jezik. Jer pružiti svoj djeci jednaku priliku najvažnije je što za njihov rast i razvoj možemo učiniti. Neka djeca imaju komunikacijskih problema. Ovakve vježbe će im pomoći u komunikaciji s drugom djecom. Osjećat će se bolje jer im se učitelj mogao individualno posvetiti. Ovo je jako važan trenutak i za učitelje i za djecu, također i za roditelje koji traže potporu. Analiza koja je prethodila ovom projektu pokazala je da postojeće učionice u kojima se obrazuju odgojitelji i nastavnici ne podržavaju u potpunosti inovativne nastavne metode koje vode boljem obrazovanju, razvoju i integraciji djece s teškoćama u razvoju i drugih skupina djece suočene s raznim izazovima. Stoga su ovakve učionice itekako dobro došle. Radnik za mlade ili youth worker je osoba koja radi s mladima kako bi im omogućila osobni, društveni i obrazovni razvoj kroz neformalno obrazovanje. Koliko je prepoznat rad s mladima u Hrvatskoj? Tko misli da zna tko je youth worker u Hrvatskoj? Pitanja su to koja su pokušala pronaći svoj odgovor u Samoborskom centru za mlade Bunker. Predanost, međuljudske vještine, strpljenja i fleksibilnost samo su neke od vještina koje krase dobroga radnika s mladima. O tome tko je youth worker i koja je njegova pozicija u Hrvatskoj pokušali smo otkriti na konferenciji Mladi generacija koja dolazi, koja se odvila u Samoborskom centru za mlade Bunker. Trenutno u Hrvatskoj ne postoji standard zanimanja radnika ili radnica s mladima, međutim mi smo trenutno u procesu prijavljivanja. Znači nadamo se da će uskoro postojati, to ovisi o proceduri, o tome hoće li se prihvatiti ili ne, ali za sad još ne postoji. Radnik s mladima u Hrvatskoj je stvarno puno stvari, znači od volontera do osobe koja radi već dugi niz godina i to mu je u principu zanimanje i jedino zanimanje, do ljudi koji se povremeno uključe, preko ljudi koji rade na razini projekata itd. Upravo je standard nešto što bi trebalo povezati na neki način, na nekoj višoj razini recimo definiciju i omogućiti ljudima koji to rade da se prepoznaju u konkretno tome. Više o radu s mladima na terenu rekla nam je Branimira Penić iz Hrvatskog debatnog društva. Radnik generacija s mladima je po meni najbolje zanimanje na svijetu, zato to i radim. Što je potrebno, ja mislim da svi koji su danas bili na konferenciji su čuli da je potrebno puno toga. Ono što sam mi rekla, imam očitelj neke put trebamo imati ovaj super žena i super muškarac plašt oko sebe jer zahtjeva jako puno rada na sebi kao stručnjak u stručnjakinji, jako puno želje za neprestanim usavršavanjem i mladi su, mijenjaju se svaki dan, svaku godinu, svaki 5 godina je nova generacija. I mislim, po meni ono nešto najvažnije stvari koje osoba koja s mladima treba imati je ta fleksibilnost. Znači, svijest da će se stvari promijeniti, spremnost da se mijenja i motivaciju da ono cijelo vrijeme ti dobrobit mladih ljudi bude na umu. Znači, bez obzira što radi, znači imaš to, aha, ali to je za mlade da im bude bolje. Eto. Zašto si se ti onda odlučila biti radnica s mladima? Ne znam koliko je to bila odluka svjesna, nego ono kao mala zamka u kojoj sam upala dok nije bilo prekasno.
Znači, ja mislim da je moj put postajanja osobe koja radi s mladima dosta sličan kao i ostalim kolegama, gdje smo počeli raditi na projektima s mladima, nisam znala što to je rad s mladima, i onda kroz ono, recimo, jedno dvije godine, sad, aha, znači ima još nešto, to bi mogla biti struka, profesija, i tad je već bilo prekasno da velim, e ne, sad ja više ne bi to radila, idemo nešto drugo. Ali uglavnom, ja osobno sam se zaljubila u tu i fleksibilnost i taj prostor gdje ja kao tada mlada osoba mogu napraviti nešto svoje, mogu predložiti svoje ideje, mogu zajednicu malo prilagoditi svojoj viziji, gdje sam od svojih kolega koji su tada meni bili youtworkeri dobila prostor i podršku za to. Tako da nekako se sjećam, dužno sad ja vratiti to malo natrag, jer sam ja bila osnažena kroz rad s mladima, pa eto, vraćam natrag u društvo. Što vi konkretno radite kao radnica s mladima? Onih sedam područja rada koje je standard zanimanja istaknuo, to sve radim. Ja osobno u zadnje vrijeme ili radim izravan rad s mladima kroz različite aktivnosti, većinom edukativne, radionice, treninzi, razmjene mladih. A drugi dio mog rada odlazi na rad sa drugim youthworkerima, odnosno na osnaživanje kolega koji su možda malo kraće u ovom području kako bi oni postali što bolji youthworkeri. Rad s mladima prekrasna je karijera koja može biti vrlo korisna. Valja čestitati svatkome tko želi posvetiti dio života pomoći ugroženim osobama. Uz pomno razmišljanje i planiranje takav rad može biti dugoročna karijera, no nije uvijek lagano. U raspravi se spomenulo kako sagorijevanje nije rijetka pojava među youthworkerima. Ja mislim da gotovo svaka osoba koja je s mladima koja poznajem u jednom trenutku svog života bila u sagorijevanju. To znači da jednostavno možda još nisi naučen postaviti granicu između ono baš poslovnog svijeta, koliko ti možeš dati, koliko bi trebao dati i nekakvih svojih ono ograničenja da stvarno ne možeš. Zašto je to ovako vrlo teško podvući te granice? Rad s mladima je po meni ono, vidiš da se događa, vidiš promjenu i onda ti je teško reći, a ne, ja sad ću stati. Kao danas više neću raditi, a iako vidim da ako odradim još 2 sata će, ne znam, mlada osoba se možda zbog toga bolje osjećati, biti osnažena. Tako da je to ta jedna zamka u kojoj mi youtworkeri padnemo, kao ok, odradit ću ono milijardu sati jer vidim promjenu, a s druge strane vrlo je važno pričati i o mentalnom zdravlju osoba koja radi s mladima i postavljanju granica u odnosu na mene i mlade osobe. Zaključno, radnici s mladima bitan su dio našega društva, a njihov rad je nezamjenjiv. No ono što im treba kako bi do kraja razvili svoje potencijale su kvalitetnije mreže potpore, edukacije i učinkovitije financiranje kako bi činili podršku mladima na koju je nemoguće staviti cijenu. U nastavku donosimo prilog novinara Televizije Student. Išla sam u osnovnu školu Braća Bobetko, nakon toga sam upisala 4-godišnju školu Poslovni tajnik, to isto je ekonomska škola. I onda nisam baš namjeravala upisati faks, ali sam odlučila onako kad je matura bila negdje trebala početi, tad sam odlučila upisati. I odlučila sam upisati poslovnu ekonomiju. Viktorija Nikolić obrazovana je i uspješna mlada djevojka koja može biti uzor svim mladim Romima. Bitno mi je samo da završim i da postignem zapravo nešto u životu. Jer sam ja jedina, ja mislim, osoba koja ide na faks iz našeg sela, iz Tapraških Poljana. Ali se nadam da će i druge cure i drugi dečki vidjeti i da će se i oni potruditi tako isto, bar upisati faks i barem probati. Osim što studira, Viktorija kao mentorica podučava mlade Rome i potiče ih na napredak u okviru programa Učenje u jeku krize, unapređenje procesa učenja romskih učenika. Ej, čao. Evo, trebali bi danas doći na lekciju, da imamo da možemo vježbati za sutrašnji ispit. Može, dođi u 9 sati. Može, vidimo se. Tako se romska djeca svakoga dana dogovaraju sa svojim mentorima kako bi pohađali instrukcije koje se nude iz svih predmeta. Vama neko dolazi u 9, pa da mogu si vježbati prije nego što krenu na nastavu.
i to bude 2-3 sata u jutarnjem terminu, a isto tako kad se vraćaju sa nastave imaju 5 sati. Najviše problema učenicima zadaju matematika, kemija i fizika. Ali uz rad s mentorima uspjeh ne izostaje. Rezultatima su zadovoljni sami učenici, njihovi roditelji i nastavnici u školama. Oni čim završe nastava, tu se piše poruke, joj da znaš, danas sam ispravila, danas sam povećao ocjenu, joj napravio sam to i to. Roditelji budu jako ponosni, čak nas zaustavljaju na ulici i jako su sretni zbog svoje djece, što i oni se trude, vide po njima da su sretni. Kažu i čak su se promijenili sa svojim ponašanjem, budu onako drugačiji nego što su bili prije. Zahvaljujući organizaciji Rom.hr, mladi Romi polako odskaču od stereotipa. Romska organizacija Mladi Hrvatske zamišljena kao platforma koja se bavi najviše sa dva područja, a to je obrazovanje i zapošljavanje, koja je svjesna različitosti u romskoj zajednici. Antonio, Marina i Viktorija članovi su Rom.hr-a i u sklopu projekta Tutorska i mentorska podrška pomažu mladim Romima pri svladavanju školskih zadataka. U školi se svaka učiteljica ne može posvetiti djetetu pojedinačno, dok tu možemo i otkrijemo problem kojem djetetu nešto nije jasno, pa im se pobliže može više objasniti. Studentski radim u osnovnoj školi Vinka Žganca sa mladim Romima od 1. do 8. razreda i mi pokušavamo njima dati do znanja da je i srednja škola i faks jako bitan za nas i naše obrazovanje i općenito za naš život. Uloga mentora nadilazi pružanje instrukcija. Djeca ih ubrzo počnu smatrati prijateljima. Budi u meni taj neki osjećaj radosti i ponosa, iako im nisam ni roditelj ni rodbina, osjećam te neku povezanost s njima i vidim da i oni osjećaju prema meni, jer su jako, ono, kad me vide na ulici, to je, ono, zagrle me i trče k meni. Ja ću sa tim djetetom od 1. razreda biti s njim do 8. razreda, tako da ćemo na neki način zapravo biti dobri prijatelji i bit će tu ne samo za školu, nego će biti tu općenito ako bude nekih, ne znam, obiteljskih problema, ljubavnih problema. Imati podršku pri učenju znači veću motivaciju, zalaganje i trud. Ovakvi projekti su prvi korak prema većoj svjesnosti Roma o važnosti obrazovanja, ali i njihovoj boljoj budućnosti. Dragi gledatelji, to je bilo sve u ovotjednom izdanju emisije Studentski grad. Za više informacija pratite nas na YouTube kanalu Mreža TV. Vidimo se sljedećeg tjedna i ugodan vam ostatak dana.